svetoga. Milost gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo svetoga duha sa svima vama. Ovom pjesmom mi želimo Bogu reći hvala na prvopričesnicima. Hvala njima na trudu koji su uložili da upoznaju dar svoga krštenja koji će danas obogatiti darom hrane krsne tijela presvetog Isusa Krista koji će prvi puta primiti u svetoj pričesti. Zahvaljujemo i roditeljima koji su vodili brigu, koji su preuzeli na krštenju da će u vjeri krštenje djecu i uputiti u život i poučiti i omogućiti da upoznaju taj dar. I evo oni su to činili, tako da djeca danas stoje pripravna primiti ovaj veliki Božji dar Krista i crkve. Dakako, malo imamo neobičajen datum, jer smo navikli obično početkom mjeseca svibnja, ali hvala Bogu, još smo u svibnju, još je onaj mali virus, ali opasan virus koji nas je smetao, malo i on istiše već je na kraju, a mi smo živnuli, pa evo ćemo proslaviti ovaj svečani čin i zamoliti gospodina da nas čuva u toj radosnoj ljubavi i miru koji nam je darovao i koji nam daruje darujući sebe. Ono što najviše čovjek može dati kad založi sebe, a Isus je nama darovao samoga sebe. Pa da bismo ga dostojno slavili i molili u zajedništvu sa Marijom koja je molila sa prvim pričesnicima, prvim apostolima, prvom crkvom, molimo ime gospodina da nam Duh Sveti očisti srce i usne, da ga dostojno hvalimo, slavimo i primimo. Pokajmo se. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, gospodinu Bogu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te. Zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine, jedinorođeni Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jagodče Boži, Sine Oče, koji je oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji je oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjedi s desne Otcu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa svetim duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Gospodine, mi vjerujemo da je spasitelj ljudskog roda sada s tobom u slavi. Usliši na molitvu. Daj da iskusimo njegovu prisutnost s nama, do svršetka svijeta, kako je obećao. Po gospodinu našem, Isusu Kristu, sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Sada poslušajmo riječ Božju, pa sjedimo. Čitanje dijela apostolskih. Pošto je Isus uzet na nebo, vratiše se apostoli u Jeruzalem s brda zvanog Maslinsko, koje je blizu Jeruzalema, udaljeno jedan subotni hod. I pošto uđu u grad, uspnu se u gornju sobu gdje su boravili Petar i Ivan i Jakov i Andrija, Filip i Toma, Bartolomej i Matej, Jakov Alfejev,
i Šimun Revnitelj i Juda Jakovljev. Svi oni bijahu jednodušno postojani u molitvi sa ženama i Marijom, majkom Isusovom i braćom njegovom. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Čitanje prve poslanice svetoga Petra Apostola. Ljubljeni, radujte se kao zajedničari Kristovih patnja, da i o objavljenju njegove slave mognete radosno klicati. Pogrđuju li vas zbog imena Kristova? Blago vama, jer duh slave, duh Boži u vama počiva. Tek neka nitko od vas ne trpi kao ubojica ili kradljivac, ili zločinac, ili makar i kao nametljivac, ako li kao kršćanin, neka se ne stidi, nego slavi Boga zbog tog imena. Riječ Gospodnja. Aleluja, Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus podiže oči k nebu i progovori: Oče, došao je čas, proslavi Sina svoga, da Sin proslavi tebe i da vlašću koju si mu dao nad svakim tijelom
dade život vječni svima koje si mu dao. A ovo je život vječni, da upoznaju tebe, jedinoga istinskog Boga i koga si poslao, Isusa Krista. Ja tebe proslavih na zemlji, dovršivši dijelo koje si mi dao izvršiti. A sada ti, Oče, proslavi mene kod sebe onom slavom, koju imadoh kod tebe prije nego li je svijeta bilo. Objavio sam ime tvoje ljudima koje si mi dao od ovoga svijeta. Tvoji bijahu i ti ih meni dade i riječ su tvoju sačuvali. Sad upoznaše da je od tebe sve što si mi dao, jer riječi koje si mi dao njima predado i oni ih primiše i uistinu spoznaše da sam od tebe izišao, te povjerovaše da si me ti poslao. Ja za njih molim, ne molim za svijet, nego za one koje si mi dao, jer su tvoji. I sve moje tvoje je, i tvoje moje. I ja se proslavih u njima. Ja više nisam u svijetu, no oni su u svijetu, a ja idem k tebi. Riječ Gospodnja. Hvala. Po evanđeoskoj riječi izbrisali se grijesi naši. Današnja nedjelja na dan prve svete pričesti stavlja nam na srce jednu osobitu kršćansku ne dužnost, nego potrebu, a to je potreba molitve. Kada je Isus uzešao na nebo, apostoli su, kojima je rekao da se ne razilaze dok se ne obuku u silu od ozgo, apostoli su molili, čekali su tu silu, ne besposleni, nego u molitvi, i spominje se da su bili jednodušno postojani u molitvi. Jednodušno postojani u molitvi. To je značajka prve crkve. Bili su, spominje se, u gornjoj sobi gdje su molili. Ta gornja soba je soba posljedne večere, gdje je Isus slavio Euharistiju, posljednu večeru s apostolima. Spominju se ponovno nabrajanjem svi apostoli osim Jude koji je otpao. I spominje se na poseban način Marija, majka Isusova, žene koje su Isusa pratile na putu i pomagale, također i njegova rodbina koja se ovdje naziva braća Isu njegova. Dakle, želi nam ova nedjelja staviti da i mi kršćani budemo molitve, jer crkve nema i ona je utemeljena na apostolima, na Euharistiji, Mariji i svi zajedno mole. Apostoli, Euharistijska dvorana, a to je i svaka crkva, jeli, i Marija i molitva. Evo to čini crkvu crkvom. I Isus je molitelj. Više puta od početka prve rečenice podiže oči k nebu i progovori, pomoli se, Oče sveti. Pa opet imamo, ja za njih molim. Ne molim za svijet, nego za one koje si mi dao. Isus ne moli za one koji se protive i ne žele prihvatiti spasenje, ni oca, ni sina, ne mogu onda primiti ni Duha Svetoga. Nego moli za one koji su darovani njemu. Mi kršćani smo po krštenju darovani Isusu Kristu. U njegovo spasenje. Otac nas je njemu povjerio. I mi smo briga i radost, ponekad i žalost Isusova, ali njegovi smo. Uvijek ga možemo i u žalosti, nakon žalosti razveseliti, vratiti mu se, ako odemo stramputicom. Što nam Isus u toj molitvi na poseban način stavlja na srce? On moli Otca da ga proslavi. Kako će ga proslaviti? Pa tako da izvrši njegovu volju, a njegova volja je naše spasenje. A kako će to spasenje ići? Križem. Križ je proslava očeva. Jer je otac pokazao koliko ljubav ima prema nama kad je dao sina svoga da bude žrtva za naše spasenje sve do križa. Sin
proslavlja Oca, jer je On takav Sin koji Očevu volju vrši, a nas iz te iste ljubavi koju i Otac ima, iz te iste ljubavi žrtvuje se za nas. Koliko smo mi, dakle, vrijedni i cijenjeni i od Oca i od Sina, jer nas spašavaju. A onda, također ovdje se naslučuje da je ta slava i Duh Sveti, Duh Sveti koji će proslavljati i dalje Isusa, kada ćemo poticaj njegove čuti, Isusa rado slušati, razumjeti njegove riječi i daće nam snagu da živimo po njima. Stoga Isus govori da ćeš Oca proslaviti onom slavom koju je od vijeka imao u njima, od vijeka imao Duha Svetoga, Otac, Sin i Duh Sveti su jedno. Sve moje, tvoje, tvoje, moje. A evo u to što je njihovo i mi smo sada uključeni. I onda što za nas još moli? Ovo je život vječni, kaže Isus, da upoznaju tebe, istinskoga Boga i koga si poslao, Isusa Krista. Isus želi da budemo učenici koji ćemo upoznati njegovog Oca i njega. Da upoznaju tebe, istinskog Boga i koga si poslao, Isusa Krista. A kako ćemo Oca upoznati? Pa ja i Otac jedno smo, rekao Isus. Ko vidi mene, vidi i Oca. Kad ga je on o tome pitao, pokaži nam Oca, jedan od apostola. I upoznajući Isusa, mi upoznajemo kakav je Otac koji nam je poslao istobitna sa sobom Sina. I zato nam je druga, nakon molitve, riječ učimo. Upoznajemo Isusa Krista. Mi smo na prvoj pričesti ono temeljno, temelje postavili poznavanja. Ali to je tek početak, a toliko toga lijepoga Isus nam je dao upute, savjete, kako živjeti da zlo ne izbjegnemo, a da vječno dobro živimo već sada. A onda da kako i da ta dobro živimo u vječnosti, jer vrhunsko dobro, najveće dobro je sam Otac, kamo nas i kome nas Isus vodi, kad je rekao, u kući Oca moga ima mnogo stanova, idem pripraviti vam mjesto. Evo, s tim mislima još samo jedan primjer da si protumačimo koliko je važno upoznati Isusa. Možda bismo mogli taj primjer si posvijestiti da upoznamo da je to važno, makar mi često puta imamo možda Evanđelje i Bibliju, ali ona negdje stoji na polici. Jedan otac koji je imao 3 sina i 2 čeri u Dalmaciji našoj, imao je kočaricu, lađu, čamac, jeli, malo veći, jeli, i živio je, obitelj prehranivao lovom ribe i prodavanjem ribe. Kad su malo sinovi porasli, uzimao je i njih. Svakog dana, kad bi on krenuo, pogledao bi najprije termometar, barometar, gledao bi oblake, gledao bi kako se more ponaša, valovito ili ne, i to bi zapisao u knjigu. I tako svakog dana. Neki puta je zapisao, danas se ne može, opasno je po život, jer su valovi, prijete oblaci i ne može se ići. I kad su sinovi porasli, malo su se smijeli, pa zašto baš svaki dan moraš pisati u ovu knjigu? A onda on kaže, djeco, već je ova knjiga dobro ispunjena. Danas, sutra mene ne bude, ali vama će koristiti, radi vas to pišem. Ja već sve ovo znam, ali vama će koristiti. Ma, već smo mi o tebe naučili, kaže on. I otac je naglo obolio i umro, i sada oni preuzimaju, jedan ima već 22 godine sin, preuzimaju tu lađu i oni moraju hraniti sebe i cijelu obitelj. I kad kreću na more, sad je malo oblačno, vjetar nekako čudno puše, smijemo li ići ili ne? Pa da, pa mi imamo upute, to je očeva knjiga. I onda su vidjeli koliko njima vrijedi da bi spasili svoj život i evo, tako su se ravnali. Ta knjiga, tu knjigu je napisao kad je prije nego Isus otišao na nebo, sve je rekao, apostoli su to nama zapisali, evanđelisti nam zapisali. I to su upute života. Da ne bismo mi na moru ovoga života krivo, lijevo, desno ili u propast srljali, da bismo znali živote i milosni život sačuvati,
Evo zato čitajmo knjigu žive riječi Božje, Isusove riječi, koje su nam upute za kršćanski život. Pa evo, djeco, vi ste već, rekao sam, početke te knjige naučili, ali ono kratko, jasno i temeljito. Pa sada ćete obnoviti u tom istom spoznanju krsnu vjeru. Od krštenja ste darovani Isusu. On će sada voditi brigu, i ne samo vi o njemu, nego o vama najviše, da vas čuva na tom putu spasenja, olujama života, i da vas jača i hrani svojim sakramentima i po molitvi kad ga zazovete i po misiji sakramentima koje primate, a njemu ćete sada potvrditi slobodno ono što su roditelji i kumovi za vas učinili na dan krštenja. Pa ćemo sad zajednički obnoviti krsni zavjet. Djeco, što ste na svetom krštenju zaprosili od crkve Božje? Možete ustati lijepo da vam bude jasno. A što vam daje vjera? Život vječni. Ako hoćete doći u život vječni, u nebu, obdržavajte zapovjedi. Prva je, ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, a druga, ljubi bližnjega kao sebe sama. Na putu u nebo morate se boriti protiv grijeha na koji vas mami Boži neprijatelj đavao. Djeco, odričete li se đavla i svih njegovih napasti? Najbolji vođa na putu u nebo je sveta vjera. Djeco, vjerujete li u Boga Oca svemogućega? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga? Vjerujete li u treću božansku osobu, Duha Svetoga? Vjerujete li sve drugo što nam Sveta Majka Crkva nalaže vjerovati? Hoćete li uvijek biti dobra i poslušna djeca Svete Majke Crkve? Svemogući vječni Bože, naš nebeski Oče, pogledaj sa svoga prijestolja na ovu svoju djecu. Čuj kako te oduševljeno obećavaju vjernost. Slušaj njihov zavjet, kako žele uvijek biti tvoji. Vodi ih svojom svetom milošću kroz život. Ne daj da jedno od ove djece ostavi i zaboravi tebe, svoga nebeskog Oca. Daj da im u svim burama života ostane netaknuta vjera, koju su kao tvoj dar primili na svetom krštenju. Neka im nikada u srcu ne utrne to svjetlo, i neka im se nikada ne okalja bijela haljina čiste duše. Ti ih, Bože, sačuvaj, da nikada ne pogaze svoj krsni zavjet. O sveta Majko Mario, neka ovo djecu uvijek prati tvoja ljubav i zagovor, da ih jednom u svom majčinskom milosrđu dovedeš svom božanskom Sinu u nebesku domovinu. To te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Ne znam da li ste vi uključili i svoje vjerovanje kada smo djeca to govorila, ali ipak ćemo izmoliti onda zajedničko vjerovanje prije molitve vjernika. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, svega vidljivoga i nevidljivoga, Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božijega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, isto bitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koje radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice, postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsno treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetog, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima,
i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu. Ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha. Iščekujem uskrsnuće mrtvi i život budućega vijeka. A sada pomolimo se, draga braćo i sestre, za ovu našu djecu prvopričesničke, koja danas prvi put primaju kruh života. Da sačuvaš ovu svoju djecu kao svoju predragu svojinu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da obraniš njihovu nevinost, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da im udjeli živu vjeru, čvrstu nadu i iskrenu ljubav, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da njihove roditelje i odgajatelje potakneš na brigu za spas povjerene im djece, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da svi, djeca i odrasli, uvijek dostojno primaju svetu pričest, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, tvoj nam je sin Isus rekao, pustite malene da dođu k meni, njihovo je nebesko kraljevstvo. Pogledaj ovo djecu što u te vjeruju, usliši naše i njihove molbe i sačuvaj u svojoj milosti po Kristu gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da moje i vaše bude ugodno Bogu Otcu svemogućem. Primi, gospodine, žrtvene prinose i molitve svojih vjernika. Daj da po ovoj svetoj službi i mi prijeđemo u nebesku slavu. Po Kristu, gospodinu našemu, gospodin s vama. Gore srca, hvala dajmo gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasno. Da vas da i svake zahvaljujemo tebi, gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem gospodinu. On se poslije svog uskrsnuća svim svojim učenicima javno ukazao i pred njihovim se očima uzdigao na nebo da nas učini dionicima svoga božanstva. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klihće zanosno vazbenom radošću, a i višnje sile, i s njima dvijosti vlasti, zajedno pjevaju pjesmo Tvoje slave, pjevajući bez prestanka. Rosom Duha svoga, osveti ove dane, da nam postanu
tijelo i krv gospodina našega Isusa Hrista, kad se dragovoljno predalo na muku, oduze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto već naš uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Prinosimo ti, gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smirno te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, gospodine, crkve svoje širom svijeta usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franom i biskupom našim Vjekoslavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi u svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zarušnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu, Otcu svemogućemu, jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Mi se zovemo jesmo, djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dam. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Mir Gospodi bio vasta s vama. I s duhom Tvojim. Thank you.
utiši nas, Bože naš, spasitelju. Povij nam svetim otajstvima u čvrsti nadu, da će se na svemu tijelu crkve dovršiti što je počelo u Kristu našoj glavi, koji s tobom živi i kraljuje Bog po sve vijeke vijekova. Evo to je sve na kraju. Čestitam prvopričesnicima na ovom lijepom velikom danu koga su iščekivali sa odgodama malo, ali došao je taj dan, Gospodin je to učinio da ne budu dugo čekali, pa ja im čestitam na svom trudu koji su uložili pripravi, evo tako da su dostojno mogli primiti. Malo jest razlika od prošlogodišnjih, ali razlika je u načinu i vremenu i okolnostima u kojima živimo. Čestitam i ovim roditeljima, čitavoj obitelji, braći, sestrama, bakama, djedovima, svima koji se s njima raduju ovom danu, svima koji su doprinijeli ovoj svečanosti u kući, u crkvi, izvan crkve, na uređenju okoliša. Žene su mnoge dolazile, posađivale cvijeća i uredile okoliš, evo, tako da bude svečanije i za ovaj dan, kao i za sljedeću nedjelju. Poslije mise, ovdje sam napisao, nema zajedničkog, nema fotografiranja u crkvi, ali djeca će izići pa će vani fotograf postaviti jedno mjesto gdje ćemo se svi zajednički ipak na jednom malom ostojanju fotografirati, jer tako da imademo i zajedničku uspomenu. Ali u crkvi nema ni pojedinačnog, ni zajedničkog slikanja iz istih razloga koji smo i sada lijepo držali rastojanje kao što je to preporučeno, jer drugačije bi bila nemoguća distanca. Evo nakraju primimo svi Božji blagoslov, neka nas prati, Isus obdari svojom slavom Duha Svetoga, da i po nama Gospodin bude proslavljen, a mi s njime da doživimo istu slavu u kući Oca njegova. Možemo se dići na blagoslov. Veseli se, raduj, Djevice Mario, aleluja. Slučen svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj molimo te, da po njegovoj majici, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, Gospodinu naše. Amen. Gospodin s vama. Isusom blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin,